Što biste učinili kada biste saznali da je medicinska sestra koja vas njeguje zapravo serijski ubojica? Što kad biste otkrili da je osoba koja vam daje injekcije prethodno ubrizgavala živu u žile svojih žrtava? Jeste li se ikada zapitali koliko je lako oduzeti život pod krinkom liječenja? U zimu 1951. godine, dok je bura nemilosrdno šibala kamenite obale Golog otoka, dogodila se serija zločina koji su kasnije bili pomno prikriveni od javnosti. Ova priča opisuje događaje koji su toliko uznemirujući da su službeni dokumenti o njima bili zapečaćeni gotovo 60 godina. Ako cijenite istinu više od vlastitog mira, nastavite čitati. Goli otok, smješten u Kvarnerskom zaljevu, bio je zloglasni politički zatvor za one koje je komunistički režim smatrao neprijateljima države. Službeno nazvan radni logor za preodgoj, bio je mjesto gdje su navodni Staljinovi simpatizeri i drugi protivnici Titovog režima bili slani na administrativnu kaznu. Uvjeti u logoru bili su brutalni, zatočenici su bili podvrgnuti teškom fizičkom radu u kamenolomima, ekstremnim temperaturama, izgladnjivanju i sustavnom zlostavljanju. Međutim, ono što se dogodilo u zimu 1951. prelazilo je granice čak i uobičajene okrutnosti ovog mjesta. Marija Zrinski, 30-godišnja medicinska sestra iz malog sela blizu Varaždina, stigla je na Goli otok u studenom 1950. godine. Prema službenim dokumentima pronađenim u Hrvatskom državnom arhivu, bila je dodijeljena zatvorskoj bolnici kao dio medicinskog osoblja. Njezin dolazak zabilježen je u registru osoblja Kazneno-popravnog doma Goli otok pod brojem 483 s datumom 15. studenog 1950. Ništa u njezinoj dokumentaciji nije ukazivalo na ono što će uslijediti. Stigla sam na otok u sumrak. Sjećam se da je more bilo nemirno, a nebo teško i sivo poput olova. Čim sam stupila na kameno tlo, osjetila sam kako me prožima hladnoća koja nije dolazila samo od studenog vjetra. Bilo je nečeg u samom zraku, nečeg što se uvlačilo pod kožu, osjećaj da je ovo mjesto gdje čovječnost umire, napisala je Marija u svom dnevniku koji je otkriven tek 25 godina nakon njezinog nestanka. Bolnica na Golom otoku bila je smještena u jednostavnoj kamenoj zgradi na sjevernom dijelu otoka. Prema arhitektonskim planovima koje je povjesničar Stjepan Radić pronašao u arhivima Ministarstva graditeljstva, sastojala se od glavne prostorije s 12 kreveta, male ordinacije, prostorije za lijekove i medicinske potrepštine, te skromnih spavaonica za medicinsko osoblje. Prozori su bili mali s rešetkama, a zidovi debeli gotovo 60 cm, građeni od lokalnog kamena. Zimi je unutrašnjost bila vlažna i hladna, ljeti zagušljivo vruća. U takvim uvjetima održavanje minimalne higijene bilo je gotovo nemoguće, a infekcije su bile uobičajene. Dr. Ante Petrović, glavni liječnik u bolnici tijekom tog razdoblja, kasnije je svjedočio pred zatvorenom komisijom Saveznog sekretarijata za unutarnje poslove. Uvjeti za rad bili su nemogući. Nedostajalo nam je osnovnih lijekova, sterilizacija instrumenata bila je otežana zbog nestalne opskrbe vodom, a broj pacijenata često je premašivao naše kapacitete. Ipak, sestra Zrinski nikada se nije žalila. Dapače, činilo se da uživa u izazovu. Tada sam to pripisivao profesionalnoj predanosti. Tijekom prvih nekoliko tjedana, Marija se činila kao savršena medicinska sestra, tiha, učinkovita, neupitno poslušna prema nadređenima. Zatočenici koji su se oporavljali u bolnici kasnije su se prisjećali njezinih hladnih plavih očiju i ruku koje su uvijek bile neprirodno hladne. Prema svjedočenju Ivana Kovačića, bivšeg zatočenika koji je u bolnici proveo 2 tjedna zbog upale pluća, Marija je rijetko razgovarala s pacijentima, osim kad je bilo apsolutno nužno. Nikada se nije osmijehnula. Kretala se poput sjene između kreveta, bešumno, uvijek promatrajući. Ponekad bih se probudio usred noći i zatekao je kako stoji u kutu sobe, nepomična, kao da čeka nešto. Ili nekoga, izjavio je Kovačić za časopis Slobodna Dalmacija. U intervjuu iz 1999. godine. Prvi incident dogodio se 12. prosinca 1950. Kapetan Jugoslavenske narodne armije Dragan Nikolić,
koji je na Goli otok došao kao dio inspekcijskog tima, primljen je u bolnicu nakon što je doživio napadaj vrtoglavice i mučnine tijekom obilaska kamenoloma. Prema bolničkom dnevniku koji je vodio dr. Petrović, kapetan je primio injekciju vitamina B kompleksa koju je dala sestra Zrinski. Unutar sat vremena njegovo stanje dramatično se pogoršalo. Pacijent je razvio akutne simptome, intenzivno znojenje, tahikardiju, izrazitu uznemirenost, halucinacije i nekontrolirane pokrete ekstremiteta. Unatoč svim naporima, preminuo je u 23 sata i 40 minuta. Preliminarna dijagnoza: akutni infarkt miokarda, zabilježio je dr. Petrović u službenom izvješću. Smrt visokorangiranog oficira izazvala je kratkotrajnu istragu koju je proveo vojni liječnik dopremljen s kopna. Međutim, zbog izoliranosti otoka i političke osjetljivosti samog postojanja logora, istraga je bila površna. Tijelo je brzo transportirano na kopno i pokopano uz vojne počasti, a službeni uzrok smrti naveden je kao srčani udar tijekom izvršavanja službene dužnosti. Te noći kad je umro, kapetan Nikolić vrištao je o crnim kukcima koji mu gmižu ispod kože. Pokušavao ih je iščupati noktima, grebao je po rukama dok nije potekla krv. Čuo sam ga kako moli nekoga da zaustavi vatru u njegovim venama. Svi smo mislili da je u deliriju, svjedočio je Josip Broz, nije u rodu s maršalom, zatočenik koji je te noći bio u bolnici zbog slomljene noge. 3 tjedna kasnije, 7. siječnja 1951. došlo je do novog incidenta. Miroslav Horvat, zatočenik koji je bio među onima označenima kao tvrdoglavi informbirovci, oni koji su uporno odbijali odreći se svoje podrške Staljinu, primljen je u bolnicu s visokom temperaturom i njemu je sestra Zrinski dala injekciju, navodno antibiotik. Njegovi simptomi bili su identični onima kapetana Nikolića, ali je njegovo umiranje trajalo duže, gotovo 17 sati ispunjenih agonijom. Tražio sam vode, moje grlo gorjelo je kao da sam progutao žar. Kad sam otvorio oči, vidio sam je kako stoji pored mog kreveta, promatrajući me s izrazom koji nikada neću zaboraviti. Nije to bila mržnja, već nešto mnogo gore. Bila je to znatiželja. Gledala me kao što entomolog promatra insekta pribodenog na pločicu. Pokušao sam vrisnuti, ali iz mog grla izlazio je samo hrapavi šapat. Ona se nagnula i rekla: "Nitko ne može čuti zvuk truljenja uma", napisao je Horvat u pismu koje je prokrijumčareno s otoka i kasnije pronađeno u privatnoj kolekciji povijesnih dokumenata koju je donirao anonimni bivši zatvorski čuvar Muzeju Domovinskog rata u Zagrebu. Horvat je preživio, ali s trajnim neurološkim oštećenjima. Nakon puštanja s Golog otoka 1954. proveo je ostatak života u psihijatrijskoj ustanovi u Vrapču, gdje je često slikao portrete plavokose žene bez lica. Psihijatri su zabilježili njegove opetovane tvrdnje da ona ubrizgava tekuće ogledalo u krvotok kako bi vidjela odraz duše dok umire. Do kraja siječnja 1951. još 2 zatočenika doživjela su slične simptome nakon što im je Marija dala injekcije. Obojica su bili politički zatvorenici označeni kao posebno opasni. Jedan bivši visoki dužnosnik komunističke partije koji je pao u nemilost zbog navodnih veza sa Sovjetskim savezom i jedan profesor filozofije koji je javno kritizirao Titovu politiku. Prvi je preminuo nakon 3 dana intenzivne patnje, dok se drugi oporavio, ali s trajnim oštećenjem bubrega i jetre. Sumnje su počele rasti među ostalim medicinskim osobljem, posebno nakon što je farmaceut Branko Kovačević primijetio da nedostaju određene kemikalije iz bolničke ljekarne. Prema njegovom inventurnom zapisu, od 25. siječnja 1951. nedostajalo je značajno više ampula morfija nego što je bilo zabilježeno u dnevniku primjene lijekova, a također je zabilježio neobjašnjivi manjak u zalihi živinog klorida korištenog za dezinfekciju. Dr. Petrović, sve zabrinutiji zbog uzorka neobičnih simptoma, odlučio je potajno uzeti uzorke krvi od preživjelog pacijenta i poslati ih na analizu u laboratorij na kopnu. To je učinio bez znanja uprave logora, uz pomoć pouzdanog člana posade broda, koji je tjedno dostavljao namirnice na otok.
Rezultati analize krvi bili su šokantni. Pronađene su visoke koncentracije žive i tragovi morfija. Kad sam vidio nalaze, sve je odjednom imalo smisla. Progresivno pogoršanje neuroloških funkcija, halucinacije, otkazivanje bubrega. Pacijenti su bili trovani, izjavio je dr. Petrović u svom svjedočenju danom istražiteljima 1978. nakon što je dokumentacija o Golom otoku djelomično deklasificirana. Prije nego što je dr. Petrović mogao djelovati na temelju svojih otkrića, Marija Zrinski naizgled je nestala s otoka. Prema službenom registru osoblja, bila je premještena na drugu dužnost 3. veljače 1951. Nije navedeno kamo je premještena, a njezin personalni dosje iznenada završava tom bilješkom. Jedne noći bila je tu, sljedeće nije. Nitko nije spomenuo njezin odlazak, a kad sam pitao upravitelja logora, rekao mi je da se bavim svojim poslom ako želim ostati na životu, svjedočio je medicinski tehničar Goran Babić pred Komisijom za ratne zločine 1992. godine. Marija Zrinski kao da je nestala bez traga. Službeni dokumenti ne bilježe gdje je otišla nakon Golog otoka. Niti postoji ikakav službeni dokaz da su vlasti ikada pokrenule istragu o smrti i trovanjima za koja je bila odgovorna. Međutim, fragmenti informacija počeli su se pojavljivati desetljećima kasnije nakon raspada Jugoslavije. U arhivima slovenske tajne policije povjesničar dr. Milan Kučan pronašao je 1997. godine fascikl označen šifrom Operacija Hidrargir, latinski naziv za živu. U njemu su bili dokumenti koji sugeriraju da je Marija Zrinski zapravo bila dio tajnog eksperimenta kojim se testirala učinkovitost žive kao sredstva za ispitivanje i likvidaciju političkih protivnika. Prema tim dokumentima, ona nije djelovala sama, već kao dio male grupe medicinskih stručnjaka koji su provodili ove eksperimente na različitim lokacijama. Subjekt Z pokazuje izvanrednu sposobnost administracije supstance bez detektabilnih tragova. Predloženo premještanje u objekt L9 za daljnje operacije navedeno je u dokumentu datiranom na 1. veljače 1951. samo 2 dana prije njezinog službenog nestanka s Golog otoka. Objekt L9, kako su kasnije utvrdili istraživači, bio je šifrirani naziv za malu izoliranu psihijatrijsku kliniku na planini Pohorje u Sloveniji, ustanovu koja je službeno bila namijenjena liječenju politički neuravnoteženih elemenata društva. Preživjeli pacijent te klinike, koji je tražio da ostane anoniman, dao je intervju u slovenskom časopisu Mladina 1998. godine. Bila je tamo medicinska sestra, plava, uvijek besprijekorno uredna, s očima boje leda. Zatvorenici su je zvali Bijela smrt. Nitko nije želio da ga ona njeguje. Ljudi kojima je davala injekcije često bi počeli halucinirati, neki bi umrli u mukama. Govorilo se da sakuplja njihove posljednje riječi u malu crnu bilježnicu. Slovensko ministarstvo unutarnjih poslova nikada nije službeno potvrdilo postojanje objekta L9, niti eksperimenata koji su se navodno tamo provodili. Međutim, 1999. godine, tijekom renoviranja stare zgrade na Pohorju, građevinski radnici otkrili su skrivenu prostoriju iza lažnog zida. U njoj je pronađeno više od 50 malih staklenih bočica koje su sadržavale tragove živinog klorida, kao i nekoliko bilježnica ispisanih šifriranim zapisima. U bilježnicama su bili detaljni opisi reakcija različitih doza žive u ljudskom organizmu, vremena potrebnog za manifestaciju simptoma, te metode primjene koje ne ostavljaju vidljive tragove. Najuznemirujući bili su detaljni opisi ponašanja žrtava tijekom umiranja, od prvih znakova nervoze do konačnih halucinacija i delirija, izjavio je dr. Andrej Novak, forenzičar koji je analizirao pronađene materijale. Još jezivije otkriće bilo je crna kožom uvezana bilježnica koja je sadržavala ono što se činilo kao zapisi posljednjih riječi umirućih. Rukopis je bio precizan, gotovo kaligrafski, a svaki zapis bio je datiran i označen inicijalima. Dijen, 12. prosinca 1950. Vidim kako mi duša izlazi kroz pore, srebrna poput žive. Je li ovo ono što ste htjeli vidjeti? Jedan je od zapisa koji se podudara s datumom smrti kapetana Dragana Nikolića na Golom otoku.
Unatoč ovim otkrićima, Marija Zrinski ostala je neuhvatljiva figura. Nije pronađena fotografija s njenim likom, čak ni u službenim dokumentima. Njezino pravo podrijetlo također je upitno, ne postoji zapis o rođenju na ime Marija Zrinski u Varaždinu ili okolici za razdoblje koje bi odgovaralo njezinoj dobi. Postoji mogućnost da je Marija Zrinski bio pseudonim. Zrinski je ime poznate hrvatske plemićke obitelji koja je imala važnu ulogu u otporu protiv Osmanlija. Izbor takvog povijesno značajnog prezimena za tajnu operativku mogao bi ukazivati na neku vrstu simbolike, sugerira povjesničarka dr. Ana Marić u svojoj knjizi Tajne operacije jugoslavenskih tajnih službi. Posljednji potvrđeni trag Marije Zrinski datira iz 1956. godine. U izvješću Jugoslavenske ambasade u Argentini, koje je deklasificirano tek nakon raspada Jugoslavije, spominje se incident s medicinskom sestrom MZ, koja je pokušala dobiti zaposlenje u bolnici u Buenos Airesu, ali je otkriven njezin lažni identitet. Izvješće dalje navodi da je subjekt nestao prije nego što su lokalne vlasti mogle biti obaviještene. Argentina je u poslijeratnim godinama bila poznata kao utočište za mnoge koji su bježali od pravde, od nacističkih ratnih zločinaca do raznih političkih izbjeglica iz komunističkih zemalja. Je li Marija Zrinski bila među onima koji su tamo tražili novi identitet? Je li nastavila svoje eksperimente u novom okruženju? Ti odgovori još uvijek izmiču povjesničarima i istražiteljima. Možda najuznemirujući aspekt ove priče je činjenica da nikada nije postojala službena istraga o zločinima počinjenim na Golom otoku. Oni koji su preživjeli Marine tretmane uglavnom su šutjeli iz straha ili su njihove priče odbačene kao paranoidne halucinacije bivših političkih zatvorenika. Ipak, svjedočenja se nastavljaju pojavljivati. Godine 2011. tijekom rada na dokumentarcu o Golom otoku, redatelj Igor Mirković intervjuirao je bivšeg zatočenika Petra Šimića koji je iznio uznemirujuću tvrdnju: ona nije bila jedina. Bilo ih je više raspoređenih po različitim logorima i zatvorima. Čuo sam za slične slučajeve u Lepoglavi, Staroj Gradiški, čak i u nekim vojnim bolnicama. Svi su koristili istu metodu, živu pomiješanu s morfijom. Zvali su to Protokol M. Govorilo se da su rezultati ovih eksperimenata kasnije korišteni za razvoj sofisticiranijih metoda ispitivanja. Dr. Josip Manolić, bivši visoki dužnosnik jugoslavenskih tajnih službi, kad je upitan o ovim tvrdnjama u intervjuu za hrvatski tjednik Nacional 2014. godine, dao je znakovit odgovor: neke stvari bolje je ostaviti zakopane u prošlosti. Postoje operacije o kojima ni danas nije mudro govoriti. Mogu samo reći da su određeni eksperimenti vršeni u kontroliranim uvjetima i s jasnim ciljevima državne sigurnosti. Pitanje koje ostaje bez odgovora jest: je li Marija Zrinski bila jednostavno okrutni serijski ubojica koji je iskoristio kaotično okruženje političkog zatvora da zadovolji svoje mračne porive, ili je bila dio organiziranog sustava eksperimentiranja na ljudima? Jesu li njezine žrtve birane nasumično ili su bile ciljano odabrane? I možda najvažnije, je li Marija Zrinski bila jedina takva osoba u sustavu ili je bila dio veće mreže? Prema riječima dr. Viktora Ivančića, jednog od vodećih stručnjaka za povijest jugoslavenskih tajnih službi, postoje fragmenti dokaza koji sugeriraju da je postojao organizirani program testiranja različitih kemijskih supstanci na političkim zatvorenicima tijekom 50. godina 20. stoljeća. Ovi programi vjerojatno su bili inspirirani sličnim eksperimentima koje su provodile američke i sovjetske tajne službe u istom razdoblju. Međutim, za razliku od tih programa, jugoslavenski eksperimenti ostali su gotovo potpuno neistraženi i nedokumentirani. Dok se većina dokumenata vezanih uz te programe još uvijek smatra klasificiranima u arhivima zemalja nasljednica Jugoslavije, povremeno se pojavljuju svjedočanstva koja bacaju novo svjetlo na ovu mračnu epizodu. Godine 2019. prilikom renoviranja stare vile na Bledu u Sloveniji, koja je nekada bila odmaralište za visoke dužnosnike tajnih službi, pronađena je metalna kutija zakopana ispod poda podruma. U njoj se nalazilo nekoliko fiola
sa sasušenim ostacima neidentificirane supstance i bilježnica s inicijalima MZ na koricama. Sadržaj bilježnice nikada nije javno objavljen, a Slovenski državni arhiv odbio je komentirati nalaz, navodeći da je predmet dio osjetljive istrage. Dok sam bila tamo, naučila sam jednu važnu stvar o ljudima. Svatko ima svoj jedinstveni način umiranja. Neki mole, neki proklinju, neki se bore do posljednjeg daha. Ali najzanimljiviji su oni koji prihvate svoj kraj s radoznalošću, koji promatraju vlastito raspadanje uma, kao da je to neki fascinantan eksperiment. Njih pamtim najduže. Ponekad ih još uvijek vidim u snovima, kako mi zahvaljuju što sam im pokazala istinu o njima samima. Navodni je zapis iz dnevnika Marije Zrinski, citiran u knjizi Tajne Golog otoka autora Darka Hudelista, koji tvrdi da je imao pristup dijelovima njezinih osobnih zapisa. Autentičnost ovog citata, kao i mnogih drugih dokumenata vezanih uz slučaj Marije Zrinski, ostaje upitna. Međutim, ono što je neupitno jest da su ljudi umirali pod njezinom skrbi na neobičan i mučan način, da je živa bila korištena kao sredstvo ubijanja i da su vlasti uložile značajan napor da prikriju ove događaje. I dok službena povijest Golog otoka fokusira se na političke aspekte zatvora, na sukob Tita i Staljina, na ideološka previranja unutar komunističkog bloka, priča o Mariji Zrinski i njezinim žrtvama ostaje marginalizirana, tretirana više kao mračna legenda nego kao povijesna činjenica. No za one koji su preživjeli njezine tretmane, za obitelji onih koji nisu, za istraživače koji nastavljaju otkrivati fragmente ove priče, Marija Zrinski nije legenda. Ona je stvarna manifestacija zla koje može procvjetati u sustavu gdje je ljudski život obezvrijeđen, gdje je patnja rutina, a smrt samo statistika. Jedno pitanje posebno proganja one koji su proučavali ovaj slučaj. Gdje je Marija Zrinski danas? Ako je preživjela, bilo bi joj preko 100 godina, što čini malo vjerojatnim da je još uvijek živa. Međutim, njezina sudbina ostaje nepoznanica. Godine 2022. argentinske vlasti otvorile su stare arhive vezane uz imigrante koji su došli iz istočne Europe nakon Drugog svjetskog rata. Među tisućama dokumenata istraživači su pronašli zanimljiv trag, imigracijski karton za ženu po imenu Marija Zubiri, koja je došla u Argentinu 1957. godine. Fotografija na kartonu pokazuje plavu ženu hladnog pogleda. Njezino navedeno zanimanje – medicinska sestra. Postoje frapantne sličnosti između podataka o ovoj Mariji Zubiri i onoga što znamo o Mariji Zrinski. Dob se podudara, fizički opis također. A postoji još jedan uznemirujući detalj. Marija Zubiri dobila je posao u maloj privatnoj klinici u predgrađu Buenos Airesa. U idućih 5 godina nekoliko pacijenata te klinike umrlo je pod neobičnim okolnostima, navodi istraživački novinar Roberto González u članku objavljenom u argentinskom časopisu Clarín. Prema Gonzalezovom istraživanju, Marija Zubiri iznenada je napustila Argentinu 1962. godine, navodno otputovavši u Paragvaj. Nakon toga njezin trag se gubi. Je li Marija Zubiri zaista bila Marija Zrinski? Je li nastavila svoje mračne eksperimente u novoj zemlji? I je li bila dio veće mreže, možda povezane s nekim od tajnih operacija koje su razne obavještajne službe provodile u Južnoj Americi tijekom hladnog rata? Ono što je zaista uznemirujuće u ovom slučaju nije samo pitanje je li Marija Zrinski izbjegla pravdi, već implikacija da su njezine metode možda bile službeno sankcionirane, da su rezultati njezinih eksperimenata možda bili korišteni za razvoj sofisticiranijih tehnika ispitivanja i likvidacije, kaže dr. Hrvoje Klasić, povjesničar s Filozofskog fakulteta u Zagrebu. U međuvremenu, na Golom otoku, koji je danas napušten i propada, još uvijek stoji zgrada nekadašnje bolnice. Njezini prazni prozori gledaju prema moru, a kameni zidovi čuvaju tajne koje možda nikada neće biti u potpunosti otkrivene. Lokalni ribari izbjegavaju pristajanje na taj dio otoka, posebno noću. Kažu da se ponekad, kad puše bura, mogu čuti jecaji koji dolaze iz ruševina, a u malim selima oko Varaždina, odakle je Marija Zrinski navodno potjecala, stariji ljudi još uvijek spuštaju glas kad se spomene njezino ime.
Neki se križaju, drugi dodiruju drvo za sreću. Ne prizivaj je, kažu. Neka mrtvi ostanu mrtvi. No je li Marija Zrinski zaista mrtva? Ili njezino nasljeđe živi u arhivima tajnih službi, u protokolima razvijenim na temelju njezinih eksperimenata, u metodama koje možda i danas koriste oni kojima je ljudski život samo sredstvo za postizanje cilja? I možda najuznemirujuće pitanje od svih, je li Marija Zrinski bila iznimka? Čudovište koje je iskoristilo kaotično vrijeme i mjesto da zadovolji svoje mračne porive, ili je bila proizvod sustava, logična posljedica ideologije koja je dehumanizirala neprijatelje države? Dok se dokumenti polako deklasificiraju, dok svjedoci izlaze iz sjene, dok povjesničari sastavljaju komadiće ovog mračnog mozaika, jedna stvar postaje jasna. Priča o Mariji Zrinski nije samo priča o serijskom ubojici u medicinskoj uniformi. To je priča o tome kako sustavi moći mogu stvoriti okolnosti u kojima najgori ljudski porivi ne samo da ostaju nekažnjeni, već postaju instrumentalizirani, pretvoreni u oruđe države. Možda je najtočniji opis onaj koji je dao jedan od preživjelih, čije ime ostaje nepoznato, a čije svjedočanstvo je pronađeno među dokumentima Slovenske komisije za ljudska prava. Bila je poput ogledala koje nam je pokazivalo našu vlastitu smrt, komad po komad, dok se naš raspadao. U njezinim očima vidio sam prazninu koja je reflektirala moj vlastiti strah. I shvatio sam da nije ona bila čudovište. Ona je bila samo igla, a ruka koja ju je držala pripadala je nečemu mnogo većem i mračnijem od jedne žene. I tako, dok se službena povijest bavi velikim narativima o ideološkim sukobima i geopolitičkim previranjima, priča o Mariji Zrinski i njezinim žrtvama ostaje šapat u sjeni, upozorenje koje rijetko dopire do službenih udžbenika. Na marginama povijesti, u fragmentima svjedočanstava, u noćnim morama preživjelih, ona i dalje živi. A oni koji su proučavali njezin slučaj postavljaju uznemirujuće pitanje. Ako je sustav mogao stvoriti jednu Mariju Zrinski, koliko ih je još bilo? I koliko ih možda još uvijek ima, u različitim vremenima, na različitim mjestima, pod različitim imenima, ali s istim hladnim, proračunatim pristupom ljudskoj patnji. Velika je rabota prodolžajecija, veliki rad se nastavlja. Ta fraza, navodno pronađena urezana u zid ćelije na Golom otoku, možda najbolje sažima neizrečenu istinu o slučaju Marije Zrinski. Rad koji je započela možda se nastavio i nakon njezinog nestanka, kroz ruke novih operativaca, kroz nove metode, ali s istim ciljem, kontrolom kroz strah i smrt. Možete li zamisliti da netko promatra vaš dok se raspada, komad po komad, i bilježi svaki trenutak tog procesa? Možete li pojmiti osobu koja u vašoj agoniji vidi samo zanimljivi eksperiment? Ja ne moram zamišljati, ja sam to preživio. Tako počinje svjedočanstvo Ivana Matulovića, bivšeg zatočenika Golog otoka, dano povjesničaru Borisu Dežuloviću tijekom istraživanja za knjigu Jugoslovenski gulazi, objavljenu 2015. godine. Prema Matulovićevom svjedočanstvu, sestra Zrinski nije radila sama. Postojao je liječnik koji je dolazio otprilike jednom mjesečno. Visok čovjek, uvijek u sivom odjelu. Nikada se nije predstavio imenom, a zatvorski stražari obraćali su mu se samo s doktore. Oni Zrinskica zatvarali bi se u ordinaciju satima. Čuli bismo ih kako razgovaraju tihim glasovima, ponekad bi se čuo zvuk pisaće mašine. Nakon njegovih posjeta, ona bi uvijek postala aktivnija. Više injekcija, više bilježenja, više smrti. Ovaj tajanstveni doktor, kojeg Matulović opisuje, ostao je neidentificiran u službenim dokumentima. Međutim, tijekom istraživanja arhiva srbijanske tajne policije 2016. godine, povjesničar Srđan Cvetković naišao je na fascikl s oznakom Projekt Hermes, koji je sadržavao izvješća o napretku terenskih testiranja supstanci serije HM na različitim lokacijama, uključujući i Goli otok. Izvješća je potpisivao dr. Kajsimja Datirana su od prosinca 1950. do ožujka 1951. što se podudara s razdobljem Marijinih aktivnosti na otoku. U jednom od izvješća, datiranom na 15. siječnja 1951. navodi se: subjekt MZ pokazuje izvanrednu preciznost u primjeni protokola.
Njezina sposobnost da detaljno opaža i bilježi napredovanje simptoma nadilazi sva očekivanja. Preporučujem nastavak suradnje i proširenje njezine uloge u budućim fazama projekta. Ne mogu sa sigurnošću tvrditi da je dr. KS bio isti onaj liječnik kojeg spominje Matulović, ali vremensko podudaranje i kontekst snažno to sugeriraju, kaže Cvetković. Ono što je sigurno jest da je postojao organizirani projekt ispitivanja toksičnih supstanci na zatvorenicima i da je Marija Zrinski bila ključna operativka u tom projektu. Ali tko je bio dr. KS? Prema dokumentima pronađenim u arhivu Jugoslavije u Beogradu, tijekom 50. godina u Upravi državne bezbednosti, UDBA, postojao je odjel za specijalne operacije kojim je rukovodio izvjesni dr. Konstantin Savić, bivši partizanski liječnik koji je nakon rata stekao dodatnu edukaciju u Sovjetskom savezu. Dr. Savić je bio enigmatična figura u jugoslavenskim obavještajnim krugovima. Formalno bio je medicinski savjetnik u Ministarstvu unutarnjih poslova, ali njegovo stvarno zaduženje bilo je razvijanje metoda poboljšanog ispitivanja političkih protivnika, objašnjava dr. Ivana Stevanović, povjesničarka specijalizirana za povijest jugoslavenskih tajnih službi. Zanimljivo je da je dr. Savić nestao iz javnih dokumenata gotovo istovremeno kad i Marija Zrinski. Posljednji službeni spomen njegovog imena datira iz travnja 1951. Prema rijetkim dostupnim informacijama, navodno je premješten na diplomatsku dužnost u inozemstvo. U kojoj zemlji? Dokumenti ne navode, ali arhivski tragovi vode prema Južnoj Americi. U arhivu Ministarstva vanjskih poslova pronašla sam zanimljiv detalj. U srpnju 1951. Jugoslavenska ambasada u Buenos Airesu zatražila je od ministarstva u Beogradu poseban smještaj za novopridošlog medicinskog savjetnika. Ime savjetnika nije navedeno, ali tajming se savršeno podudara s nestankom dr. Savića, navodi dr. Stevanović. Je li moguće da su i Marija Zrinski i njezin nadređeni, dr. Savić, zajedno premješteni u Argentinu da nastave svoj rad u novom okruženju? I ako jesu, tko je naredio taj premještaj i s kojim ciljem? Odgovore na ta pitanja možda možemo naći u širem geopolitičkom kontekstu tog vremena. Nakon raskida sa Staljinom 1948. godine, Jugoslavija se našla u nezavidnom položaju, odbačena od sovjetskog bloka, ali još uvijek nepovjerljiva prema zapadu. U tom razdoblju Titov režim pokušavao je razviti vlastite kapacitete u svim područjima, uključujući i obavještajni rad. Postojali su izvještaji zapadnih obavještajnih službi iz tog vremena koji su sugerirali da Jugoslavija razvija vlastiti program kemijskih sredstava za ispitivanje i neutralizaciju protivnika režima, kaže povjesničar John Lazić, autor knjige Balkan Spycraft: The Secret History of Yugoslav Intelligence Operations. Ti programi bili su djelomično inspirirani sovjetskim metodama, ali s vremenom su razvili vlastite specifičnosti. Prema Lazićevom istraživanju, Jugoslavija je tijekom 50. godina razvila neformalne obavještajne veze s nekoliko zemalja Latinske Amerike, posebno s Argentinom tijekom vladavine Juana Perona. Postojala je razmjena stručnjaka i znanja između ovih zemalja daleko od očiju istoka i zapada. Argentina je bila posebno zanimljiva jer je prihvaćala stručnjake iz raznih zemalja bez previše pitanja o njihovoj prošlosti, objašnjava Lazić. U tom kontekstu, premještanje operativaca poput Marije Zrinski i dr. Savića u Argentinu ima logiku. Tamo su mogli nastaviti svoje eksperimente bez nadzora i potencijalno razvijati nove metode koje bi kasnije bile implementirane u Jugoslaviji. A da su ti eksperimenti nastavljeni, svjedoči niz neobičnih smrti u maloj privatnoj klinici na periferiji Buenos Airesa između 1957. i 1962. godine, prema istraživanju argentinskog novinara Roberta Gonzaleza. U tom razdoblju najmanje 17 pacijenata umrlo je pod okolnostima koje su uključivale slične simptome kao i žrtve na Golom otoku, neurološke smetnje, halucinacije, otkazivanje bubrega. Zajedničko svim tim slučajevima bilo je to da su pacijenti primljeni zbog relativno benignih stanja, da im je zdravlje naglo pogoršano nakon primanja injekcija
i da je službeni uzrok smrti uvijek bio naveden kao komplikacije osnovne bolesti, kaže Gonzales. Također, zanimljivo je da su gotovo svi bili politički aktivni. Neki su bili članovi ljevičarskih organizacija, drugi pripadnici antiperonističkih grupa. Klinika, koja je službeno bila u vlasništvu argentinskog liječnika dr. Eduarda Menendeza, imala je neobično visok broj stranih zaposlenika, uključujući medicinsku sestru Mariju Zubiri, potencijalno Mariju Zrinski, i konzultanta dr. Karla Schmidta, ime koje bi moglo biti alias za dr. Konstantina Savića. Dr. Schmidt je opisivan kao visok, mršav muškarac u 50. godinama, koji je govorio španjolski s jakim slavenskim naglaskom. Dolazio je u kliniku nekoliko puta mjesečno, uvijek noseći crnu liječničku torbu. Osoblje je primijetilo da bi nakon njegovih posjeta medicinska sestra Zubiri uvijek počela provoditi posebne procedure s određenim pacijentima, navodi Gonzales u svom istraživanju. Medicinski kartoni tih pacijenata, koji su djelomično sačuvani u arhivu bolnice Santa Maria u Buenos Airesu, sadrže neobične bilješke na marginama, kratice i simbole koje je prema svjedočenju osoblja unosila sestra Zubiri. Te bilješke nisu bile dio standardne medicinske dokumentacije i često su bile pisane šifriranim jezikom. Na marginama kartona pacijenta Raula Martineza, koji je umro 17. svibnja 1958. nakon što je primljen zbog blagog trovanja hranom, stoji zabilješka HMG4 tetano 17 FP3. Forenzički grafolog potvrdio je da je rukopis identičan onome u bilježnici pronađenoj na Bledu, koja se pripisuje Mariji Zrinski, objašnjava Gonzales. Ova poveznica između događaja na Golom otoku i u argentinskoj klinici godinama kasnije snažno sugerira da je postojala organizirana mreža koja je provodila eksperimente s kemijskim supstancama na ljudima, te da su Marija Zrinski i dr. Savić bili samo dio te mreže. Ono što je posebno uznemirujuće jest da ova mreža nije bila ograničena samo na Jugoslaviju ili Argentinu. Pronašli smo tragove sličnih aktivnosti u Čileu, Paragvaju pa čak i u nekim europskim zemljama tijekom 60. i 70. godina, kaže istraživač Mirko Ilić, koji je godinama proučavao ovaj slučaj. Prema Ilićevom istraživanju, nakon što je Marija Zubiri napustila Argentinu 1962. godine, slični slučajevi misterioznih smrti počeli su se pojavljivati u maloj privatnoj klinici u Asuncionu, glavnom gradu Paragvaja. Tamo je radila medicinska sestra imenom Marija Zabrinski, koja je opisana kao plava žena u 40. godinama, izrazito profesionalna, ali hladna prema pacijentima. Uzorci se ponavljaju, ista metoda, isti profil žrtava, čak i sličan način dokumentiranja rezultata. Jedina razlika je što je s vremenom metoda postajala sofisticiranija, a tragovi teži za otkrivanje, objašnjava Ilić. U međuvremenu u Jugoslaviji bivši zatočenici Golog otoka koji su preživjeli Marijine tretmane nastavili su patiti od dugoročnih posljedica. Miroslav Horvat, jedan od rijetkih koji je preživio injekciju žive, proveo je ostatak života boreći se s neurološkim oštećenjima, halucinacijama i kroničnim bolovima. Najgore su bile noći, napisao je u svojim memoarima objavljenim 1978. godine. Vidio bih je kako stoji pored mog kreveta, s onom malom crnom bilježnicom, zapisujući nešto dok me promatra. Ponekad bi mi se osmijehnula i rekla, još nije gotovo, eksperiment se nastavlja. Liječnici su govorili da su to samo halucinacije, posljedice oštećenja mozga. Ali kako objasniti da sam godinama kasnije, kad sam vidio njezinu fotografiju u novinama, prepoznao iste one hladne oči koje su me promatrale dok sam umirao. Fotografija koju Horvat spominje vjerojatno je bila ona iz argentinskih imigracijskih dokumenata, koja je objavljena u medijima tek nakon Titove smrti 1981. godine, kad su neki aspekti represije polako počeli izlaziti na vidjelo. No, unatoč sve većem broju dokaza, službene institucije nasljednica Jugoslavije pokazale su malo interesa za temeljitu istragu slučaja Marije Zrinski. Većina arhiva još uvijek je klasificirana, a mnogi ključni dokumenti vjerojatno su uništeni tijekom turbulentnih 90. godina.
Postoji nepisani konsenzus među političkim elitama svih postjugoslavenskih država da određeni aspekti prošlosti trebaju ostati neistraženi, smatra Darko Hudelist, novinar i autor knjige Tajne Golog otoka. Slučaj Marije Zrinski posebno je osjetljiv jer ne uključuje samo političku represiju, već i mogućnost da su državne institucije bile uključene u sustavno eksperimentiranje na ljudima. Pa ipak, fragmenti istine nastavljaju izlaziti na vidjelo. Godine 2020. prilikom renoviranja stare vile u Beogradu, koja je nekada pripadala visokom dužnosniku UDB, pronađena je metalna kutija skrivena u zidu. U njoj su bili dokumenti označeni kao Projekt Hermes, faza druge i nekoliko fotografija. Na jednoj od njih vidi se žena koja odgovara opisu Marije Zrinski, kako stoji pored visokog muškarca u bijelom liječničkom ogrtaču. Fotografija je snimljena ispred neidentificirane zgrade, a na poleđini je rukom napisano BA, studeni 57. BA vrlo vjerojatno označava Buenos Aires, što bi potvrđivalo teoriju da su Marija Zrinski i njezin nadređeni zaista premješteni u Argentinu da nastave svoje eksperimente, kaže povjesničar Srđan Cvetković. Ova fotografija je prvi konkretni dokaz da su njih dvoje zaista radili zajedno i nakon Golog otoka. Ali priča o Mariji Zrinski ima još jedan uznemirujući aspekt koji nadilazi njezine osobne zločine. Naime, postoje indikacije da su rezultati njezinih eksperimenata bili sistematizirani i korišteni za razvoj metoda ispitivanja koje su kasnije primjenjivane u jugoslavenskim zatvorima i istražnim centrima. U dokumentima UDB iz 60. godina pronašli smo referencu na takozvani protokol Z, koji je opisan kao metoda ubrzanog dobivanja informacija putem kontrolirane primjene farmakoloških sredstava, objašnjava dr. Svetlana Petrović, povjesničarka s Instituta za suvremenu povijest u Beogradu. Iako se Marija Zrinski ne spominje izričito, inicijal Z i opis metode snažno sugeriraju poveznicu s njezinim radom na Golom otoku. Prema tim dokumentima, protokol Z uključivao je primjenu kombinacije različitih supstanci koje bi kod ispitanika izazvale stanje povišene sugestibilnosti, dezorijentacije i straha, ali bez izazivanja trajnih oštećenja koja bi mogla biti otkrivena kasnije. Ovo predstavlja sofisticiraniju verziju Marijinih brutalnih metoda na Golom otoku. Evolucija od primitivnog trovanja živom do sofisticiranih farmakoloških metoda ispitivanja pokazuje kako su rani, brutalni eksperimenti Marije Zrinski možda bili prva faza dugoročnijeg projekta razvoja metoda kontrole i ispitivanja, kaže dr. Petrović. Ova mogućnost otvara uznemirujuće pitanje: je li Marija Zrinski bila samo okrutni instrument u rukama sustava koji je koristio ljudsku patnju kao sredstvo za razvoj svojih metoda kontrole? Djelomičan odgovor na to pitanje možda pruža svjedočanstvo Mirka Bartulovića, bivšeg operativca UDB koji je 1996. godine nakon raspada Jugoslavije emigrirao u Kanadu i tamo dao intervju za časopis Eastern European Affairs. Postojali su projekti o kojima se nije govorilo čak ni unutar službe. Znali smo da postoje, ali detalji su bili dostupni samo onima direktno uključenima. Jedan od tih projekata bio je vezan uz razvoj metoda ispitivanja. Čuo sam za ženu koja je radila na Golom otoku, eksperimentirala na zatvorenicima. Zvali su je Bijela smrt. Kasnije su rezultati njezinog rada korišteni za razvoj suptilnijih metoda koje su primjenjivane u istražnim zatvorima diljem zemlje, svjedočio je Bartulović. Prema njegovim riječima, ovi projekti nisu bili izolirani slučajevi individualne okrutnosti, već dio sustavnog nastojanja režima da razvije učinkovite metode kontrole. Nije to bila samo Jugoslavija. Sve velike sile radile su slične stvari u to vrijeme. Amerikanci su imali MK Ultra, Sovjeti su imali svoje programe. Ono što je razlikovalo jugoslavenski pristup bila je spremnost da se eksperimentira izravno na političkim zatvorenicima, bez ikakvih ograničenja, dodao je Bartulović. Ova svjedočanstva i dokumenti ocrtavaju sliku Marije Zrinski ne samo kao individualnog monstruma, već kao kotačića u većem sustavu.
sustavu koji je bio spreman koristiti ljudske živote kao laboratorijski materijal u potrazi za savršenim metodama kontrole i eliminacije političkih protivnika. Njezin nestanak i vjerojatni premještaj u Južnu Ameriku sugeriraju da je njezin rad bio dovoljno vrijedan režimu da joj osigura ne samo nekažnjavanje, već i nastavak karijere u novom okruženju. A činjenica da su slični slučajevi zabilježeni i u drugim zemljama ukazuje na mogućnost međunarodne mreže koja je dijelila znanje i metode. Kad sagledamo sve dostupne dokaze, postaje jasno da Marija Zrinski nije bila samo izolirana serijska ubojica koja je djelovala u kaotičnom okruženju političkog zatvora. Ona je bila dio organiziranog sustava, trenirani operativac koji je provodio zadatke za koje je bila posebno odabrana, zaključuje povjesničar Boris Dežulović. A taj sustav, kako sugeriraju najnovija istraživanja, možda nije u potpunosti nestao s raspadom Jugoslavije. Godine 2003. tijekom istrage ratnih zločina u Bosni i Hercegovini, istražitelji Haškog tribunala naišli su na dokumente koji sugeriraju da su neke metode razvijene na temelju ranijih eksperimenata korištene u logorima tijekom ratova 90. godina. Postoje uznemirujuće sličnosti između metoda ispitivanja i mučenja koje su dokumentirane u logorima, poput Omarske i Keraterma, i onih koje su opisane u dokumentima vezanim uz Protokol Z, kaže dr. Lisa Johnson, bivša istražiteljica Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju. To sugerira da je znanje preneseno, da su metode razvijene tijekom 50. i 60. godina možda bile sačuvane i kasnije primijenjene u novom kontekstu. Ako je to točno, onda je nasljeđe Marije Zrinski i njezinih eksperimenata možda dulje i mračnije nego što se činilo na prvi pogled. Njezine metode razvijene na Golom otoku kroz patnju njezinih žrtava možda su nastavile živjeti dugo, nakon što je ona sama nestala, prenesene kroz generacije operativaca tajnih službi, primijenjene u različitim kontekstima, ali uvijek s istim ciljem, slamanjem ljudskog duha kroz kalkuliranu primjenu patnje. U tom smislu, fraza uklesana u zid ćelije na Golom otoku dobiva još zlokobnije značenje. Velika je rabota prodolžajecija, veliki rad se nastavlja. Ne samo kroz direktne akcije Marije Zrinski, već kroz sustav koji je ona pomogla izgraditi, kroz metode koje je pomogla razviti, kroz nasljeđe kalkulirane okrutnosti koje je možda nadživjelo i nju samu i režim koji ju je stvorio. I dok službena povijest često ignorira ovakve mračne epizode, fokusirajući se umjesto toga na velike političke narative i javno poznate događaje, priča o Mariji Zrinski i njezinim žrtvama ostaje kao uznemirujući podsjetnik na ono što se događa kad sustav tretira ljudske živote kao potrošnu robu. Njihova patnja, iako često zaboravljena u udžbenicima povijesti, ostavila je trag koji se može slijediti kroz desetljeća, sve do danas. Da su mi prije Golog otoka rekli da postoje ljudi sposobni za takvu hladnokrvnu okrutnost, ne bih vjerovao, napisao je Miroslav Horvat u svojim memoarima, ali nakon što sam vidio Marijine oči dok je promatrala moju agoniju, shvatio sam da postoji vrsta zla koje nadilazi obično ljudsko razumijevanje. To nije zlo koje izvire iz bijesa ili mržnje, to je zlo koje dolazi iz potpunog odsustva empatije, iz sposobnosti da se drugo ljudsko biće vidi samo kao predmet, kao sredstvo za postizanje cilja. Možda je to najstrašnije nasljeđe Marije Zrinski i sustava koji ju je stvorio, podsjetnik da najgora okrutnost ne dolazi uvijek iz snažnih emocija, već iz njihovog potpunog odsustva, iz sposobnosti da se ljudska patnja promatra s istom hladnom objektivnošću s kojom znanstvenik promatra kemijsku reakciju. I dok službene istrage tapkaju u mjestu, dok arhivi ostaju zatvoreni, dok svjedoci polako nestaju, priča o sestri koja je ubrizgavala živu svojim žrtvama i hladno bilježila njihovu agoniju nastavlja živjeti kao upozorenje, kao podsjetnik i možda kao poziv na budnost protiv sustava koji bi mogli stvoriti nove Marije Zrinski u budućnosti. Jedno me pitanje progoni godinama, napisao je Ivan Matulović u svom posljednjem pismu prije smrti 2017. godine. Je li ona uživala u onome što je radila? Je li osjećala zadovoljstvo gledajući nas kako se borimo za dah, kako haluciniramo,
kako gubimo razum komad po komad, ili je jednostavno obavljala posao, metodično i precizno, bez ikakvih emocija. I ne znam što je strašnije, da je uživala u našoj patnji ili da joj naša patnja nije značila apsolutno ništa. To pitanje, poput same Marije Zrinski, ostaje bez definitivnog odgovora, ali u fragmentima dokaza, u svjedočanstvima preživjelih, u šaputanjima onih koji su poznavali istinu, možemo nazrijeti obrise odgovora. I ti obrisi možda su strašniji od bilo kojeg konačnog zaključka. Kad bi mi davala injekciju, svjedočio je Matulović, uvijek bi me gledala ravno u oči. Ne s mržnjom, ne sa zadovoljstvom, već s nekom vrstom hladne znatiželje. Kao da je htjela vidjeti što će se dogoditi. Kao da je bila iskreno zainteresirana za rezultat. Kasnije, dok sam se grčio od bolova, dok sam osjećao kako mi se raspada, vidio bih je kako sjedi u kutu, pišući u svoju malu crnu bilježnicu. Ponekad bi podigla pogled, promotrila me nekoliko trenutaka, a zatim nastavila pisati. Nikada neću zaboraviti taj pogled. Nije to bio pogled čudovišta, već znanstvenika koji promatra zanimljiv eksperiment. I možda je upravo ta hladna znanstvena distanca ono što čini Mariju Zrinski tako zastrašujućom figurom, čak i desetljećima nakon njezinih zločina. Jer ona nije bila vođena nekim ideološkim fanatizmom, nije bila instrument slijepe mržnje. Ona je bila nešto mnogo hladnije i proračunatije. Osoba koja je mogla promatrati ljudsku patnju s objektivnom distancom, bilježiti je, analizirati je i koristiti te podatke za usavršavanje metoda nanošenja te iste patnje. U toj hladnoj, proračunatoj okrutnosti možda leži najvažnija lekcija priče o Mariji Zrinski. Podsjetnik da najveće zlo ne dolazi uvijek iz ekstremnih emocija, već često iz njihovog potpunog odsustva. Iz sposobnosti da se drugo ljudsko biće tretira ne kao osoba, već kao objekt, kao sredstvo za postizanje cilja. I dok se dokumenti polako deklasificiraju, dok svjedoci postupno progovaraju, dok se fragmenti ove mračne priče polako sastavljaju u cjelinu, ostaje pitanje koje progoni istraživače i povjesničare. Gdje je Marija Zrinski danas? Je li nastavila svoje eksperimente u Južnoj Americi? Je li prenijela svoje znanje novoj generaciji operativaca? Je li umrla u tišini, nikada ne odgovarajući za svoje zločine? Ili možda još uvijek živi promatrajući svijet istim onim hladnim, proračunatim pogledom kojim je nekada promatrala svoje žrtve na Golom otoku? Odgovori na ta pitanja možda leže zaključani u arhivima tajnih službi, zakopani zajedno s posljednjim preživjelim svjedocima ili možda skriveni u nekoj anonimnoj grobnici na drugom kraju svijeta. Ali sama pitanja ostaju. Kao i mračno nasljeđe medicinske sestre s Golog otoka, koja je ubrizgavala živu u žile svojih žrtava. Ponekad se u najcrnjim noćnim satima pitam je li ona još uvijek tamo negdje, napisao je Miroslav Horvat. Pitam se je li nastavila svoj rad u nekoj drugoj zemlji na drugim žrtvama i ta misao više od bilo koje druge ispunjava me hladnom jezom, koja nikada u potpunosti ne nestaje. Ta jeza, to hladno grizodušje koje nikada potpuno ne jenjava, možda je najtrajnije nasljeđe Marije Zrinski, podsjetnik da čak i u društvima koja se smatraju civiliziranim i naprednim, uvijek postoji mogućnost da sustavi moći stvore uvjete u kojima takva sustavna okrutnost može procvjetati. I dok službena povijest često ignorira ove mračne epizode, dok udžbenici šute o eksperimentima provedenim u sjeni, priča o Mariji Zrinski i njezinim žrtvama živi dalje. U noćnim morama preživjelih, u šaputanjima onih koji znaju, u fragmentima dokumenata koji polako izlaze na svjetlo. A možda najuznemirujući aspekt cijele priče nije ono što znamo, već ono što ne znamo, koliko je još Marija Zrinski bilo, na koliko drugih mjesta, u koliko drugih vremena. Koliko je još eksperimenata provedeno u tišini, skriveno od očiju javnosti. I koliko metoda razvijenih kroz te eksperimente možda i danas koriste oni kojima je ljudska patnja samo sredstvo za postizanje cilja. Velika je rabota prodolžajecija, veliki rad se nastavlja. Ta fraza urezana u zid ćelije na Golom otoku ostaje kao zlokobni podsjetnik na mračnu mogućnost da nasljeđe Marije Zrinski možda nije završilo s njezinim nestankom, da se njezin rad možda nastavio kroz ruke drugih
jednako hladnih i proračunatih operativaca. I dok noć pada na napuštene ruševine Golog otoka, dok vjetar šiba kroz prazne prozore nekadašnje bolnice, možda negdje u svijetu, u nekoj anonimnoj sobi, neka druga ruka zapisuje bilješke u crnu bilježnicu, promatrajući patnju s istom hladnom objektivnošću s kojom je Marija Zrinski nekada promatrala svoje žrtve. Možda veliki rad zaista nikada ne prestaje. Možda samo mijenja oblik metode lokacije, ali njegova bit ostaje ista. Sustavno nanošenje patnje kao sredstvo kontrole, kao instrument moći, kao alat za slamanje ljudskog duha. I možda je to razlog zašto je priča o Mariji Zrinski